iz Katekizma Katoličke crkve broj 675. Prije dolaska Kristova, crkva mora proći kroz posljednju kušnju koja će uzdrmati vjeru mnogih vjernika. Progonstvo što prati njezino putovanje na zemlji otkrit će otajstvo bezakonja pod oblikom religijske obmane koja će ljudima nuditi prividno rješenje njihovih problema po cijenu otpada od istine. Vrhovna religijska obmana jest antikristova obmana, to jest obmana jednoga pseuda mesijanizma u kojemu čovjek slavi sam sebe mjesto Boga i njegova Mesije koji je došao u tijelu. Antikrist će doći prikriven kao veliki humanitarac. Govorit će o miru, blagostanju i obilju, ne kao sredstvima koja nas vode Bogu, već kao samim ciljevima. Pisat će knjige o novoj ideji Boga, koji će pristajati načinu kako ljudi žive. Poticati vjeru u astrologiju, tako da se prebaci krivnja za grijehe s volje na zvijezde. Protumačit će krivnju kroz psihologiju kao sputani eroticizam. Činit će da se ljudi srame ako njihovi kolege kažu da oni nisu tako slobodoumni i liberalni. On će biti tako slobodouman da će identificirati toleranciju s ravnodušnošću prema ispravnom i pogrešnom, istini i zabludi. On će širiti laž da ljudi nikada neće biti bolji dok ne učine društvo boljim i tako će dati gorivo sebičnosti za sljedeću revoluciju. Promicat će znanost, ali samo da bi oružane snage mogle koristiti jedno čudo znanosti za uništenje drugih. Omogućit će više razvoda pod krinkom da je drugi partner neophodan. Uvećat će ljubav prema ljubavi, a umanjiti ljubav prema osobi. Pozivat će se na religiju da bi religiju uništio. Čak će govoriti o Kristu da je bio najveći čovjek koji je ikada živio, da je njegova misija bila osloboditi ljude od služenja praznovjerju.